prepucavaju oko tog danas. Da. Pa gradonačelnik Vukovara zapravo slijedi politiku Andreja Plenkovića, a to je politika podjela, politika jedne Hrvatske i druge Hrvatske, one koja je uz njih i one koju smatraju neprijateljima. Smatram da to je izrazito loše. U demokraciji je naravno potpuno normalno da imamo različite stavove, da dolazimo sa različitim nekakvom pozadinom, da smo različitog etniciteta, vjere, stavova. To je sve potpuno normalno i to treba uvažavati, ali postoje mjesta na kojima smo uvijek svi jedno i svi smo zajedno. I to su sigurno mjesta gdje odajemo pijetet žrtvama rata. I apsolutno mi je neprihvatljivo da se na bilo kojoj razini taj proces odavanja pijeteta žrtvama Vukovara, ali i svi drugi žrtava rata, da se na taj način politizira. Umjesto da, kad već imamo konsenzus oko tog dana, da onda i na taj dan tamo dolazimo kao ljudi, kao građani, a ne isključivo kao političari u predizbornoj kampanji. To bi trebao znati Penava kao gradonačelnik tog grada, ali to bi sigurno trebao znati Andrej Plenković kao neko ko tjednima ponavlja da postoje dvije Hrvatske. Svi živimo u jednoj zemlji i bilo bi dobro da i Andrej Plenković živi u toj zemlji u kojoj žive i svi njegovi građani, a ne u nekoj drugoj Hrvatskoj. Ja idem svake godine, mi kao klub idemo svake godine, idemo obično dan nakon mimohoda, idemo na memorijalno groblje, pa na Ovčaru i nakon toga i na Dunav. To je već neki običaj koji smo kao klub postavili. Još ćemo se naravno dogovoriti kako točno i kada idemo ove godine, ali u svakom slučaju idemo svake godine i nama je to i osobno izuzetno važno. Jer mnogi od nas su bili u Vukovaru netom, prvi puta netom nakon kad je došlo do mirne reintegracije. Sjećamo se kako je tada grad izgledao i koliko je to bilo zaista teško i bolno. Drago nam je vidjeti, htjeli bi vidjeti kako danas, kada on zaista izgleda bolje, kada je obnovljen, htjeli bi vidjeti da tamo postoji zaista kvalitetan život, da ljudi žele živjeti u Vukovaru i da žele živjeti kao jedna zajednica, a ne podijeljena zajednica.